الله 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 الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Naredno pitanje glasi, assalamu alaikum, poštovani. Nedavno sam saznala da su zubari, ili bolje rečeno zubarka, i sestrice iz Irana. Sestrica mi je rekla da je šija. Tako da se pitam da li ja trebam ići kod njih u budućnosti ili da tražim drugu kliniku. Ovo pitanje, da bih odgovorio, moram malo da pojasnim pitanje šija. Dakle, vi ste ovdje u pitanju naveli da su zubarka i sestrica iz Irana i da vam je sestrica sama potvrdila da se oni deklarišu kao šije iz Irana. Poznato nam je da su šije koje borave u Iranu pripadnici šiitske sekte koje se nazivaju 12 imamci, Rafidije, i govorili smo puno na tu temu da su učenjaci Ehli Sunata wal Džamata striktni i vrlo izričiti i strogi kada je u pitanju vjerovanje ove sekte. Dakle, od samog vjerovanja da je Kur'an nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem izmijenjen od strane ashaba Ebu Bekra, Omera i ostalih, dakle da ovaj mushaf Kur'an koji mi imamo danas da nije ispravan, da je izmijenjen, od vjerovanja da su ashabi drugovi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, osim njih četvorice, sedmorice ili neki od njih vjeruju čak i desetorice, da su svi nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem napustili vjeru, da su postali murtedi, da su postali nevjernici. Zatim vjerovanje da će prvi koji će biti bačeni u vatru, da su to Ebu Bekr i Omar, najbolji od ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Zatim vjerovanje u bezgriješnost njihovih imama. Zatim vjerovanje da je Aisha radijallahu ta'ala anha, žena poslanika sallallahu alaihi wasallam, počinila blud, dakle ono što se direktno kosi sa ajetima iz Kur'ana, tačnije sa surom Nur, i mnoge druge stvari su stvari od vjerovanja ove sekte koje izvode iz vjere. Tako da su islamski učenjaci bili izričiti po pitanju ove sekte. Kada je imam Buhari upitan o namazu iza imama koji se deklariše kao šija Rafidija, on je rekao kao da klanjaš iza Židova ili kršćanina, isto ti je kao da klanjaš iza Džehmije ili Rafidije. Pa je onda nastavio, mi što se tiče od Rafidija, mi njima ne nazivamo selam, niti im klanjamo dženazu kada umru, niti ukopavamo u muslimansko groblje, niti se ženimo od njih, niti njima dozvoljavamo da se žene od nas, niti jedemo meso koje oni pripreme, koje, dakle od životinja koje oni zakolju, niti ih posjećujemo kada su bolesni i tako dalje i tako dalje. To je po pitanju šija Rafidija. Dakle, ako se ona sama deklariše kao takva, ako ona vjeruje u stvari koje su poznate od vjerovanja ove sekte, onda se ona sama deklarisala i svrstala sama sebe u njihove redove. Međutim, sada se ovdje postavlja pitanje da li žena smije se liječiti kod ljekarke koja je, dakle, žena, a koja je nevjernica. Islamski učenjaci su poredali prioritete po pitanju liječenja za muškarce muslimane i za žene muslimanke. Pa su rekli ovako. Što se tiče žena, prioritet u liječenju kod ljekara, kod doktora, izgleda ovako. Prvo, na prvom mjestu trebaš se liječiti kod, dakle, žena, kod
ženskog ljekara muslimanke. Ako si uložio trud da dođeš do muslimanke ljekara, a nisi je našao, na sljedećem mjestu dolazi nevjernica ljekarka. Pa tek na trećem mjestu dolazi musliman ljekar, pa na četvrtom mjestu, ako to je tolika nužda, zahtjeva liječenje, tek na četvrtom mjestu dolazi ljekar nevjernik. Dakle, nije ti zabranjeno da se liječiš kod nevjernice ljekarke, ali je na tebi da potražiš vjernicu, muslimanku, koja je ljekar. Ako ne nađeš, onda možeš se liječiti kod ove ljekarke koja sebe deklariše da je šija iz Irana, i što nam daje osnovanu sumnju da je smatramo da je od Rafidija, osim ako nisi sa njom pričala o tim stvarima, pa je ona negirala ove stvari koje su opće poznate iz njihove vjere. Ovdje postoji još jedan problem o kojem treba prozboriti riječ dvije, a to je kada odeš kod zubarke, kod ljekarke, koja je nevjernica, da li se pred njom otkriti? Dakle, pitanje je da li se muslimanka smije otkriti pred nevjernicom. Ovdje se islamski učenjaci razilaze na tri stava. Jer Allah dželešanuhu u suri An-Nur u 31. ajetu kaže: "Vela yubdina zinatahunna illa libu'ulatihinna." I ne smiju vjernice da otkrivaju svoja stidna mjesta. Dakle, ne smiju se otkrivati, a to su mjesta, kad kažemo ovdje otkrivati, stidna mjesta pred drugima, onda mislimo ono što je oni dijelovi tijela koji kad uzimaš abdest, koje pereš kada uzimaš abdest. Dakle, ne smiješ to pokazivati, osim, pa onda Allah dželešanuhu nabraja kategorije, počinje sa muževima svojim. I onda nabraja kategorije i među njima kaže eunisa ihinne. Ili prema prijateljicama svojim. Ili ispred svojih prijateljica. I sad neki učenjaci kažu da se ovo odnosi, prijateljice njihove, samo na žene muslimanke. Dakle, da se žena muslimanka smije otkriti dijelove tijela koje pere kada uzima abdest prema samo ženama vjernicama. Dok manji dio uleme kaže da je ovo pohvalna stvar, da se čak može otkriti i prema nevjernicama, ali da je to pokuđena stvar, dok većina islamskih učenjaka, kako kaže šejh Bin Baz, rahmetullahi alejhi, većina islamskih učenjaka smatra da se žena smije otkriti i prema i ispred nevjernica. I ispred nevjernica. Međutim, ovdje ima jedna stvar, a to je emanet. Ukoliko znaš da će ta žena prenijeti i opisati dijelove tijela koje ne smije vidjeti muškarac koji ti je stranac, ako će opisivati ta žena, onda tu ne pravi se razlika da li je ona vjernica ili nevjernica. Ako žena nije povjerljiva, onda se pred takvom ženom žene ne smiju otkrivati. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahu, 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 Allahu.